Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Kako prepoznati lažova? 1. Ivanova, 4. glava, od 1. do 9. stiha. Danas hodate na đavoljem teritoriju. Ne znamo mnogo o duhovnom svijetu, osim da je opasno biti pretjerano okupiran njime, a jednako opasno odbaciti ga. Ravnoteža se nalazi u fokusiranju na ono što Biblija kaže. Ivan nas upozorava da budemo oprezni na duhovnu bitku koja bjesni oko nas. Samo zato što netko kaže da je od Gospodina, ne znači da bismo trebali srljati u to da vjerujemo onome što podučavaju. Budite oprezni, kako lažni učitelji svoje naredbe primaju iz pakla. Kako znati da je netko dijete Božje? Testirajte ih. Prigrlite onoga koji uči da je Isus Bog koji je postao čovjekom. Učitelj koji negira ovu činjenicu nije od Boga. U 1. Ivanovoj tadašnja hereza bila je gnosticizam, koja je nalagala da je Božji duh sišao na Isusa njegovim krštenjem i napustio ga na Golgoti. No, Isus, rođen u Betlehemu, bio je mnogo više od izvanrednog djeteta. Njegova smrt na križu nije bila još jedna uobičajena smrt, a kad je ustao iz mrtvih, ustao je u tijelu. Kada niječete djevičansko začeće, uništavate njegovu smrt na križu za naše grijehe i njegovo tjelesno uskrsnuće. Uništavate kršćansku vjeru. Ovo je siguran znak da slušate lažnog učitelja. Ne prihvaćajte njihova sotonska učenja ni njihove laži. Zatražite od Svetog Duha da vas podučava kroz Božju riječ i štiti od ovog svijeta. Drugi je test toga pripada li netko Bogu pitanje vole li druge. Je li ih briga za druge? Pomažu li koliko mogu? Ako se pitate kako vas Bog voli, samo pogledajte Isusa na Golgoti. Tamo ćete pronaći Božju ljubav. Isus je dokazao Božju ljubav kad je svojevoljno položio vlastiti život za nas. Vidi Rimljanima 5. glavu od 6. do 8. stiha. Bog vas je volio dok ste još bili grešnik, potpuno izgubljen i odvratan. Da se zna, Bog je ljubav, ali ne može samo otvoriti stražnji ulaz raja i prošvercati nas radi toga što nas voli. Bog je također svet i pravedan. Trebalo se nešto poduzeti s našim grijehom, jer on uvijek čini što je ispravno. Kad je Bog dao svog sina da umre na križu zbog nas, on je platio cijenu prijestupa našeg grijeha, tako da sada taj sveti Bog može doprijeti do nas i spasiti nas. Bog je prvo ljubio nas. Nije dao svog sina za nas jer smo bili privlačni, dobri, ni jer smo mu obećali nešto učiniti za njega. Volio nas je dok smo bili u najgoroj i najnižoj točki našeg života. Vidi Rimljanima 5. glavu 8. stih. On stvara put za nas, ako smo ga voljni uzeti. Vidi Ivan 14. glavu 6. stih. Ili dolazite njegovim putem, Isusom, ili ne dolazite nikako. Ovo je od velike važnosti za razumjeti. Bog je ljubav, ali to ne znači da će sve izaći na dobro svima i da će na kraju svi otići u raj. To je iskrivljavanje milosti. Istina je ta da oni izgubljeni idu u izgubljenu vječnost, a spašeni u spašenu vječnost. Hoće li vaš život izići na dobro? Hoće, ako dođete Božjim načinom. Bog nas je tako ljubio da je dao svog sina kao milost za naše grijehe. Dođite njegovim načinom. Uzmite ga. Idući put doznajte. Svijet gladuje za ljubavlju, a ne zna što je uopće ljubav. Ne znaju koliko je Bog divan, ali mi ga možemo učiniti znanim. Doznajte kako idućeg puta. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.